Karamarko, evo kako sad gledate na to, trebalo bi se u stvari ispričati. Vidjeli smo njegovu objavu koju proziva vas. Nikakva isprika ne dolazi u obzir, ja se nemam razloga ispričavati. Naime, sada se događa ono na što sam upozoravala od 2019. godine, kada je Ustavni sud donio odluku, jednu bizarnu, nakaradnu i spornu, po kojoj Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa nema pravo donositi odluke o sukobu interesa. Nakon te odluke, upravni sudovi više nisu imali manevarski prostor da drugačije odlučuju, nego da poštuju nalog Ustavnog suda. Ovo je još jedan primjer kako ta institucija, Ustavni sud, štiti HDZ. HDZ. Pri tome, ova odluka nije toliko motivirana pravdom za Tomislava Karamarka. Tom odlukom Ustavnog suda štitio se Andrej Plenković, koji je još 2019. godine imao pred povjerenstvom predmete poput imenovanja pokaza za veleposlanika u Velikoj Britaniji. Zatim slučaj putovanja u Helsinki čitave HDZ grupacije na trošak poreznih obveznika i aferu nad svim aferama, to je slučaj Agrokor i Borg. O tim predmetima nakon odluke Ustavnog suda praktički više neće odlučivati nitko nikada, a odgovornost Andreja Plenkovića je barem 100 puta teža i veća od odgovornosti koja se stavljala na teret Tomislavu Karamarku. Još jednu stvar želim napomenuti. U svim relevantnim odlukama, kako upravnih sudova, a tako i samog Ustavnog suda, nije osporeno to da se Karamarko nalazio u potencijalnom sukobu interesa, nego je osporeno pravo povjerenstva da o tome odlučuje. I na temelju te nakaradne odluke Ustavnog suda, kasnije je HDZ promijenio čak i zakon. Pa je povjerenstvo oduzeo ovlast i zakonski da uopće o pitanjima sukoba interesa meritorno odlučuje. Nakon toga su se uveli etički kodeksi u svim općinama, gradovima i županijama i sada ćemo imati nekakva lokalna, malena etička povjerenstva koji će trebati primjenjivati iste definicije iz zakona o potencijalnom sukobu interesa kao i o stvarnom. Naravno da neće odlučivati praktički nikada, jer će biti birani po nekakvom političkom ključu, a i stvorena je takva javna klima u kojem se uopće više ne zna što je potencijalni, a što stvarni sukob interesa, ko o njemu ima pravo odlučivati. Onog trena kada se oduzela ovlast povjerenstvu kao neovisnom tijelu, koje se i na međunarodnoj razini dokazalo kao kompetentno i uspješno tijelo, borba protiv korupcije u Republici Hrvatskoj je naprosto pala. I dalje stojite iza te presude i ne smatrate da nema potrebe za isprikom? Ona činjenično stoji. Ona čak i pravno stoji u ovom dijelu u kojem je protumačen potencijalni sukob interesa. Ona je pala samo zato što je Ustavni sud rekao da jedno tijelo koje u svom nazivu ima Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa nema pravo odlučivati o sukobu interesa. I to je suština. I motiv te odluke Ustavnog suda je bilo spašavanje Andreja Plenkovića i njegovih predmeta koji su se tada nalazili pred povjerenstvom, a danas ih nigdje, niti u jednoj instituciji nema. Trebaju biti transparentni u onom dijelu koji se tiče njihovog javnog djelovanja. Tu se zalažem za javno dostupne registre, za proaktivnu objavu podataka, a po potrebi i davanja dodatnih objašnjenja što je pozadina neke odluke. Međutim, privatna komunikacija je privatna komunikacija i mislim da je tu granica i dioba sasvim jasna.